gledatelji, dobar vam dan u još jednoj epizodi emisije Prestissimo. U Prestissimu ćemo i danas, kao i prošlog tjedna, govoriti o vremenu u kojem se nalazimo, kako to sve skupa utječe na nas, na ovaj put nezdravstveno, fizički, već kako utječe na naše psihičko zdravlje i kako sami sebi i drugima možemo pomoći. S nama je Bernardica Juretić, danas mnogima poznata kao sestra Bernardica. Nekad i ministrica, no prije svega psihologica i humanitarna djelatnica. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala lijepa, dobar dan i svim vašim gledateljima. Evo, kako sam rekla, i ministrica i sestra Bernardica, ali prije svega nekako humanitarno djelujete i izgleda kao da želite pomoć ljudima. Gdje ste sad? Pa evo, ja sam u Domu za ovisnike Zajednica Susret. Dakle, najprije sam 90. osnovala humanitarnu organizaciju Zajednica Susret, a onda se 2000. terapijske zajednice su se pretvorile u ustanovu, tako da sad imamo dva pravna subjekta, imamo udrugu i ustanovu. Ja sam trenutno ravnateljica ustanove Dom za ovisnike Zajednica Susret, a to su konkretno dvije terapijske zajednice, jedna u Ivanovcu kod Okučana i druga u Cisti Velikoj, i imamo savjetovalište u Splitu, ima savjetovalište u Zagrebu, to djeluje pri udruzi. Radite s ovisnicima, no danas ćemo govoriti o nekom globalnom problemu. Naime, nalazimo se u vremenu u kojem se nalazimo. Nitko od nas prije, evo, gotovo dvije godine nije mogao ni zamisliti što će se događati. Sve su to bili scenariji nekakvih filmova i najedanput dogodilo se. Kakve posljedice na naše psihičko zdravlje ostavlja cijela ova korona kriza? O tome se dosta govori, no kako možemo sebi mi sami pomoći? Zapravo, zaista živimo u, kao dobro ste rekli, u vremenu kao u filmovima, jer sigurno do nas za dvije godine da jedino u filmovima smo mogli, čak niti u toj mjeri niti u filmovima se nije moglo vidjeti. I nažalost to je sad postalo naša realnost i pitanje je kako ostati normalan, ja bih rekla. Kako pomoći sebi, kako pomoći drugome. Nažalost u tome nam ne pomažu puno niti mediji koji, ja shvaćam ulogu medija da treba informirati, međutim to je toliki pritisak da su jadni ljudi izluđeni. Dobivaju se razno razne informacije, dvoznačne, jedne su utješne, druge su panične. I onda su ljudi toliko pogubljeni, tako da ima jako puno, pogotovo labilnijih osobe koje su labilnije ili koje su možda već narušenog svog fizičkog zdravlja, i onda kad sve ovo vide i čuju, prestraše se i upadnu u nekakvu anksioznost, u strah, u paniku, da će im se pogoršati zdravstveno stanje, da neće dobiti adekvatnu zdravstvenu skrb. Neki od straha od zaraze sami ne traže pomoć, čak neki, znam osobno neke slučajeve koji su trebali ići na određene zahvate, boje se, panika im je, odgađaju. Sad, ok, ako vi imate možda, ne znam, žuč koju trebate operirati, pa ako žuč miruje, ali nažalost ima osoba koje imaju i određene tumore, ali isto se boje otići u bolnicu, računaju, ma bolje mi se strpiti, možda za par mjeseci to prestane nego da odem u bolnicu da dobijem koronu pa da umrem, a zapravo tako napreduje sam tumor. Dakle, u jednoj smo vrlo, ja bih rekla, šizoidnoj situaciji. S jedne strane, naravno, trebamo se brinuti i zaštititi i sebe i zaštititi i druge, a s druge strane nekako se ulijeva toliki strah da zapravo u strahu ljudi će napraviti puno više pogrešaka nego da se dala jedna informacija šta je to, kako se zaštititi, ono, podsjećat povremeno, vodite brigu o zaštiti, ponašajte se u skladu sa mjerama, ali mislim da ovo bombardiranje sa konstantnim brojkama umrli, sa konstantnim nekakvim ružnim pričama, mislim da to ljudima nije pomoglo, nego da pače, da je mnoge koji su bili psihički labilniji to jako dotuklo i da ćemo mi imati dugotrajne posljedice, odnosno dugoročne i dugotrajne posljedice psihičke naravi, jer osim fizičkih oboljenja mislim da ćemo imati, da će i psihijatri imati jako puno posla. Zapravo komunikacija je u cijeloj ovoj priči veliki problem. Komunikacija između stožera, vlade i ljudi koja ide preko medija. Ona je
Evo, upravo takva kakvi ste rekli, zbunjujuća u najmanju ruku. Ljudi su u strahu. Evo, prošli put smo komentirali sa sociološke razine ovo pitanje, sad možemo sa psihološke. Koliko ljudi mogu biti uopće racionalni kada su u strahu za svoje zdravlje, za svoj život? I kako shvatiti da nismo racionalni i donijeti pravu odluku? A zapravo u strahu uopće ne možete biti racionalni. Kad se ljudima već ulio strah u kosti, što bi se reklo, onda tu više nema racija. To je jednostavno, kad ste vi u strahu, razum se maltene uopće i ne koristi. Po meni mislim da je od početka nekako to krenulo psihološki krivo i mislim da su se čak psihološke udruge tu i očitovale da je trebalo uključiti stručnjake i psihologe, jer slažem se da je ovo zdravstveni problem, da je ovo epidemiološki problem, ali ovo je zasigurno i sociološki i psihološki problem i mislim da je trebalo uključiti i psihologe pa i psihijatre da se zapravo pokušaju predvidjeti sve posljedice koje mogu nastati i na psihu čovjeka i na mentalno zdravlje osobe, da se pokuša prevenirati, da se ne izazove takva situacija, da se ne stvori strah i panika kod ljudi. Jer onda je teško uopće više, kad se to dogodilo, sad je teško post festum reagirati. Teško je biti, kaže, lako je biti pametan poslije bitke, ali ovdje će biti teško biti pametan poslije bitke, jer će trebati puno više i truda i muke i bit će posljedice puno veće nego da smo bili pametni pa da smo sjeli sve, stavili sve glave na kup, ne samo ako se radi o struci, ne samo zdravstvenu struku, nego i sociologe i psihologe i psihijatre, i da se naprave nekakve i smjernice komunikacijske, pa na koncu i za medije, da se naprave nekakve smjernice kako na koji način iskomunicirati da se ljude informira, da se postignu ciljevi, da se zaštiti maksimalno stanovništvo koliko je moguće zaštititi, da se spriječi maksimalno prenošenje zaraze, a da s druge strane to ne izazove paniku. Kao u avionu kad stjuardese i piloti su obučeni i kad se radi o nekakvim, kad oni znaju da postoji čak opasnost od pada aviona, oni su naučeni, istrenirani su kako ne prenijeti paniku na putnike, kako zadržati maksimalan nekakav mir, prisebnost, da uliju nekakvo povjerenje putnicima, i onda i ako se ne dogodi do pada, ako se dogodi prisilno prizemljenje, puno manje bude panike nego ako oni sami pokazuju strah i paniku. Tako je nekako ja vidim i ovu situaciju. Mislim da smo trebali ljude, najprije smo se suočili s jednim virusom koji je nepoznat i nije ni struka, sama epidemiološka struka nije mogla puno o tome reći. Ali upravo s tom činjenicom, sa spoznajom da znamo da je pred nama nešto što nam je nepoznato, a što može biti jako kobno, što može biti opasno za čovječanstvo, za naše pučanstvo, pa ajmo vidjeti kako, na koji način to iskomunicirati, a da ne ulijemo paniku. Sad se kod nas dogodilo to, ne samo kod nas, nažalost, to se dogodilo manje više u cijelom svijetu, evo vidimo i ove razne demonstracije i podjele, zapravo su došlo je do podjela sad u zadnje vrijeme na cijepljene i necijepljene. Prije toga je bilo na one koji se više boje, koji se manje boje. Od samog starta ste imali osobe koje, jednostavno zdrave ljude, koje je bila panika izići iz kuće da se ne bi zarazili, neće oni ići nigdje, neće otići ni prošetat, neće ići nigdje da se ne bi zarazili. Onda kad se počelo uvoditi cijepljenje, onda je došlo do tih podjela ko će se cijepiti, ko se neće cijepiti, pa je li to teorija zavjere, pa je li to ovo, je li to ono. I sad zaista imamo po meni jako ozbiljnu situaciju gdje čak dolazi do podjela u obiteljima. Ljudi između sebe se, članovi obitelji se između sebe svađaju, jedni druge osuđuju, ti ćeš ugroziti mene jer nisi cijepljen, ne, nego ti ćeš ugroziti mene jer si cijepljen, ti ne moraš se testirati jer imaš COVID putovnicu, ko ti garantira da nisi pozitivana, ja se moram testirati jer nisam cijepljena, nanosi se nepravda prema meni. Dakle, vrlo jedna ozbiljna situacija i tu zaista osobe koje nisu psihički čvrste i psihički stabilne, ja vjerujem da im se nije lako s tim nositi. Nema ni pravila kako se zaštititi. Netko tko je u početku
to prihvatio kao nešto, ok, to je tu, ne možemo izbjeći, idemo se s tim boriti kako znamo i umijemo, koliko možemo, sve su bolesti se pojavile i završile, pa i ova će, moram se zaštititi maksimalno koliko mogu, moram poduzeti sve mjere opreza koje mogu, koje su poznate da me mogu zaštititi, ali neću se sad staviti pod stakleno zvono, neću prestati živjeti. Moram, jer mnogi ljudi su kao da su prestali živjeti. Neće ići na posao, neće ići ili umirovljenici, neće ići vani, neće ići prošetati. Pa puno ti znači, odi malo na sunce, ne moraš ići u gužvu, nemoj ići tamo gdje je puno ljudi, stavi masku. Odi malo na zrak, odi prošetat, odi upi malo D vitamina, jer znamo da u prevenciji zapravo D vitamin, K2, cink, da je to jako bitno, C vitamin, da je to jako bitno, na koncu bitno nam je da imamo jači imunitet. Ako imamo jači imunitet, onda ćemo vjerojatno imati možda i manje tešku kliničku sliku. Tako da ima dosta načina da se zaštitimo, ali trebamo biti zapravo jaki i čvrsti. A ako to nismo, s druge strane ne dobivamo neke smjernice, bar ih ja ne primjećujem, da i dobivamo ove vrste, kako zaštititi naš imunološki sistem, kako ga ojačati, šta poduzeti da malo budemo, da naše zdravlje dođe u funkciju. Ovo što ja ne razumijem, na primjer u Austriji zatvarat će zdrave ljude, mislim, šta hoćeš postići, znači da i ti zdravi ljudi postanu bolesni, pa znamo da nam treba, pogotovo sad u zimske dane, da nam treba D vitamina, da nam treba sunčeve svjetlosti, da nam treba malo svježeg zraka u kući, svi imamo upaljena sad centralna grijanja, i ne prozračuje se toliko, šta znači da ljudi obole psihički i fizički. Dakle, ima nekih apsurda koji ljudskom razumu nisu toliko jasni, a s druge strane se dobivaju kontradiktorne informacije i onda ljudi se zbunjuju i onda još na koncu imate društvene mreže, opet koje imaju stotinu grupa i podgrupa, koje ima svaka svoje tumačenje, tako da zaista nije, sad nije lako biti normalan i neće biti lako ostati normalan. Da, zapravo je sve zbunjujuće. To povjerenje o kojem smo govorili na početku je ključno. Ljudi gube povjerenje, dijele se na vaksere i antivaksere. Međutim, oni koji su antivakseri, ja mu to tako reći, velika većina njih ne zna što bi. Zbog svih tih informacija koje dolaze do njih, boji se samog cjepiva, boji se te igle i svega toga što može biti u igli, možda i zbog tih kontradiktornih informacija koje stižu. Kako postati racionalan, kako pomoći sam sebi ili nekome koga vidimo da je zapravo zbunjen? Sad je još i teže, zato što na neki način ispada da se ljudima uvjetuje ili da će im se uvjetovati na neki način cijepljenje, i tu je zaista teško kako uopće više, na koncu će ispasti da nemate uopće izbora, što po meni nije u redu. Znači, ja nisam antivakser, nisam protiv cijepljenja, međutim sam protiv nečega u čemu ne vidim logiku i koju mi ne može niko racionalno objasniti, a pogotovo tamo gdje su se sve farmaceutske kuće koje su proizvele cjepivo, oni su se svi već unaprijed ogradili i zaštitili. Znači da nemaju nikakvu odgovornost. Znači da to kod ljudi sigurno izaziva određenu sumnju i onda još više izaziva nekakvo nepovjerenje, taj nekakav osjećaj prisile. Jer mi imamo jako puno cjepiva i hvala Bogu da ih ima, i mnoge bolesti su spriječene, velike, i svedene su na minimum upravo zato što postoje cjepiva. Međutim, ljudi se sjećaju, nisu ljudi, nemaju svi pamćenja amebe. Neki ljudi koji imaju 60, 70, 80 godina znaju kako su je razvijao nekakav tijek i kako su se razvijala cjepiva, i da su bile i određene eksperimentalne faze, da su bili određeni nekakvi rokovi. Ovo je sve nekako došlo na brzinu. Naravno, tehnologije su danas brže, pa se može reći znanost je puno naprednija, ali to nije tako dobro ljudima iskomunicirano. Jer je u početku bilo govora, treba će do neke 3 godine da se, dok cjepivo se pronađe, dok se istestira, i sad je to jedan put, ne jedno nego nekoliko cjepiva, i ne jedna doza nego već i 3, pa će vjerojatno vrlo brzo biti 4, i onda si ljudi postavljaju jako puno pitanja. Dakle, mi smo dobili, to nisu antivakseri, nego to su ljudi koji žele znat šta prima u organizam. Jer vi ako idete primiti cjepivo protiv gripe, vi znate koji je to protiv kojeg soja se cijepite, šta je u tom cjepivu, bar je deklarirano.
zna se i već to godinama je na neki način se to i radi, ima se nekakva iskustva. Ovdje su ljudi pomalo skeptični, a još više postaju skeptični upravo zbog načina na koji se to sve radi. I vraćam se na početak, mislim da je zapravo krivo krenulo u startu, da je krenulo možda na drugčiji način i komunikacija, informiranje, više senzibilizacije, manje nekakvog, kako bih rekla, uzbunjivanja, čak i da je bila drama, trebalo je možda malo smanjiti, a ne povećavati. Pa onda ono bombardiranje sa različitim slikama, kad je krenulo iz Italije, ljesevi voženi u vojnim kamionima, pa onda poslije neko demantira, to uopće nisu istinite slike. Mislim, jako, jako, jako puno krivih možda šumova u komunikaciji ili komuniciranja na krivi način, da bi ljudi, kao što ste i sami rekli, izgubili su povjerenje i sad jako teško je zapravo neko ko nije antivakser, ako želi uključiti razum, ne samo ono ja moram, nemam izbora, idem se cijepiti, nego razmišljati, nalazi se u velikoj dilemi. Jer s jedne strane trebala bi se zaštititi, ako me to od nečega štiti, a s druge strane, od čega me štiti, ko mi garantira da me štiti, ko mi može objasniti zašto moram primiti 3 pa 4 pa možda i 5-6 doza. Dakle, jako puno pitanja, ja shvaćam da nema ni znanstvene možda znanstvenog objašnjenja za sve, jer je to jako brzo, ali s druge strane shvaćam potpuno i ljude ja osobno ne vidim neko brzo i ne vidim nažalost dobro rješenje, jer ove podjele umjesto da splašnjavaju, ja imam neki osjećaj da one idu sve dublje. I moja topla preporuka bi bila zapravo svima da ne osuđujemo neko je za cijepljenje, drugi je protiv cijepljenja, ti ugrožavaš mene, nego ti ugrožavaš mene. Mi zapravo još ne znamo tko koga ugrožava. Jer ja ne znam da li onaj koji je cijepljen ugrožava necijepljenog ili necijepljeni ugrožava cijepljenog. Ja vjerujem da to niko ne može sa sigurnošću utvrditi, ali ono što mi možemo i što trebamo zapravo svi i zbog svog unutarnjeg mira i zbog nekakvog vanjskog mira maksimalno se štititi koliko možemo, poštivati mjere iako možda protiv nečijeg uvjerenja. Ja osobno recimo kad stavim masku, mene automatski krene curit nos. Osobno čak i ne vjerujem u neku veliku zaštitu od maske, ali zašto sad ići u sukob s nekim ako uđem u tramvaj i ako 95% ljudi nosi masku, pa jednostavno ne želim ulaziti u sukob s tim ljudima i dokazivati im ja sam u pravu, vi niste, ili obrnuto, vi ste u pravu, ja nisam, ali to je moje uvjerenje, ja ću se tako ponašati. Znači mislim da tu moramo malo tolerancije imat svi. U svojoj kući se ponašaj kako god ti odgovara, kad si vani nemoj provocirati, nemoj izazivati, tamo gdje ne moraš, gdje možeš ići bez maske, ok, idi bez maske, gdje znaš da trebaš staviti masku iz poštivanja prema onima koji je nose, stavi je i ti iako u nju ne vjeruješ. Što se samog cjepiva tiče, to mislim da bi trebala ostati slobodan izbor, da se tako, jer ja vjerujem da je rečeno ljudima da cjepivo može zaštititi toliko i toliko posto, da može zaštititi od težih posljedica, nećete zaštititi od korone, ali ćete zaštititi od težih posljedica. Bez velike prisile ja vjerujem da bi puno više ljudi bilo cijepljeno nego što, jer se stvorio jedan određeni otpor. Tako da mislim da jednostavno ljudima treba ostaviti tu jednu moralnu slobodu i da bi puno više mira se sačuvalo i puno manje podjela da bi se dobilo i puno manje nesuglasica ili nekakvih osuđivanja, kao što sam rekla prije, čak i od najbliže rodbine, od članova obitelji, jer imate u kući, ne znam, jedno dvoje se je cijepilo, troje četvero nije ili obrnuto i onda jedni s drugima se prepiru, svađaju ko koga ugrožava. Ono što je još loše, to je ta udaljenost, distanca ta. Učili su nas držite distancu od metar i po dva,
Nažalost, stvorile su se distance od 2-3 mjeseca ili od godinu od dvije, jer ti socijalni kontakti, nažalost, su jako narušeni i to nije dobro. Jer mi smo socijalna bića i imamo potrebu za socijalnim kontaktom, za ljudima. Mladim generacijama je danas to možda malo lakše, jer oni, nažalost, žive u virtualnom svijetu, što nije dobro, kažem nažalost. Ali nekako, na neki način mi je možda čak lakša cijela ova situacija, jer oni su već na neki način bili izolirani, ali nama, srednjim generacijama i starijim generacijama, nama to nije normalno, jer meni nije normalno da ja ne vidim prijateljicu po 2-3 mjeseca, pa to se onda produži čak i na više i onda to postane čak u neku ruku i normalno. Ne padne ti na pamet, ajmo se naći na kavi, jer već toliko dugo se nisi našao na kavi da ti je nekako postalo normalno da se ne vidiš na kavi. A zapravo nije normalno, jer onda vidi se koliko ljudi je povuklo se samo u sebe, koliko imamo višu konzumaciju anksiolitika, koliko imamo veću konzumaciju sredstava za smirenje i razni drugi psihofarmaka, jer nažalost onda se pojavljuju psihičke smetnje. Tako da nam nastradava u cijeloj ovoj situaciji, nastradava nam i mentalno zdravlje. Koje je jednako bitno kao fizičko zdravlje. Evo, ja, pa čak i bitnije na neki način, jer ako smo mi mentalno dobri, onda ćemo i fizički moći puno više utjecati, na koncu i naš imunitet je jači. A ako smo mi mentalno loše, onda ćemo puno lakše i fizički oboljevati. Možemo li zaključiti da, nažalost, cijela ova situacija u kojoj se nalazimo, kad bi nam trebalo imati više zajedništva, više suosjećanja, više tolerancije, zapravo iz nas izvlači ono što nije dobro, ono što je loše. Počeli smo se okretati jedni protiv drugih, je li to ljudska priroda ili je ovo nekakav izvanredan slučaj? Ja mislim da nije baš, možda ovo izvuklo najgore iz nas. Da. Jer baš sam prije 2-3 dana čitala negdje, mislim čak na Facebooku da sam čitala, kako zapravo nam se događa ono što nam se događalo u ratu, gdje su bili, ne znam, konkretno u Vukovaru, gdje su recimo Hrvati, Srbi dnevno ispijali zajedno kave, družili se i onda odjednom taj prvi susjed ti je postao neprijatelj, da se to sad, nažalost, pokazuje u nekim poduzećima gdje su potrebne COVID potvrde ili testiranje i onda ljudi koji se ne žele testirati ne mogu ući na svoje radno mjesto, da drugi kolege ili pognu glavu ili, znači, neko s kim se dojučer se družio, sad odjedan put ti mora okrenuti leđa, je li od straha, je li od zašto je on napravio nešto što ti nisi, ne može, on ima svoje razloge, svatko naravno ima svoje razloge, ali tu se jednostavno nismo, pokazuje se jedna loša strana, nema solidarnosti. Ja ne znam kako bih se, nisam još bila u toj situaciji, ali ne znam kako bih se ponijela da moj kolega ili kolegica ne može ući na radno mjesto, a da ja mogu, ili da sam ja šef i da moram sad nekoga ne pustiti na radno mjesto zato što se nije, što nema ili COVID potvrdu ili zato što se nije testirao. Mislim da bi se jako loše osjećala i nisam sigurna što bih napravila. Mislim da bih u tom slučaju dala ostavku. Naravno da ja ne pozivam nikoga na ostavke. Samo kažem kako je jako teško. Teško je biti odgovoran, neko tko je na odgovornoj funkciji. Teško je i kolegama, jer svatko ima neke svoje razloge, neko za, neko protiv. Ali ono ljudsko pomalo, nažalost, sad nemamo one solidarnosti, nema... reklo bi se, misli na druge. Ovdje sad ispada da mi mislimo zapravo na sebe. Onaj ko ima COVID potvrdu ili se je testirao, on misli na sebe i on je ušao na svoje radno mjesto, ne misli na onoga drugoga vani. E sad će neko reći, a i onaj drugi vani ne misli na te unutra. I onda ispada da smo u začaranom krugu, a zapravo smo u jednoj jako teškoj i ružnoj situaciji, jer ovo će proći. Ovo neće vječno trajati i onda će nam trebati jedan dug period da ponovno uspostavimo nekakve međuljudske odnose, nekakve te socijalne kontakte, jer mislim da su jako narušeni i puno da ih je izgubljeno, a možda će neki i ostati trajno izgubljeni, možda ćemo po defaultu negdje funkcionirati, nećemo suživljavati, odrađivat ćemo svoje, ali će nam možda za okruženje
nekako radno biti puno lošije i možda ćemo biti puno nezadovoljni radnom atmosferom nego smo bili nekad prije. Evo, možda možemo završiti upravo s porukom da budemo i oprezniji u odnosima, da budemo tolerantniji, da budemo pažljivi jedni prema drugima, jer na kraju ćemo opet jedni drugima samo ostati. Tako je, i da budemo čovjek, da ne zaboravimo da smo ipak prije svega ljudi. Puno vam hvala na ovom razgovoru i evo, nadam se da ćemo se idući put naći za jednim stolom i da ćemo uživo razgovarati evo, u Dubrovniku koji je jednim dijelom i vaš. Tako je, hvala vama i želim svima zaista da ostanu zdravi i psihički i fizički i duhovno i da ovo što prije prođe. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji. Evo, poruka je jasna, pazimo jedni na druge, pazimo na naše odnose, budimo suosjećajni, budimo tolerantni i budimo ljudi. Nekako je to najvažnije. I svakako ostanite i dalje uz Libertas televiziju. Doviđenja.